Regionalni centar kompetentnosti Vinkovci primio je danas goste s međunarodnom adresom. Naime, u posjet su stigli sudionici projekta Erasmus, kojima je ovom prigodom predstavljen projekt Centar za suvremene tehnologije i obrazovanje u poljoprivredi druga faza, te im je prezentiran rad suvremene opreme, ali i postignuća koja je Poljoprivredno-šumarska škola kao nositelj projekta ostvarila kroz brojne projektne aktivnosti. U Regionalnom centru kompetentnosti u Vinkovcima uobičajeno radno. Ono se bavimo sadnjom presadnica, radimo svašta na praksi, ali neki period sadnje tih presadnica je najbolji. Vamo ti strojevi i sve to novo i zanimljivo. A nova suvremena oprema i radne aktivnosti vrijednih učenika ovoga su puta bile popraćene od strane gostiju, koji su došli vidjeti i čuti nešto više kako o funkcioniranju Regionalnog centra kompetentnosti, tako i o projektu Centar za suvremene tehnologije i obrazovanje u poljoprivredi druga faza iz kojeg je stasao. Ovo je novi projekt Erasmus Plus pod nazivom Sustra. Tema mu je održiva poljoprivreda, odnosno održivo stočarstvo. Danas je kick-off sastanak, znači prvi početni sastanak partnera, ima ih 14 iz Turske, iz Srbije, iz Osijeka, sa Fazosa, iz Slovačke i iz Rumunjske, to su sveučilišta i srednje škole i evo za sada su oduševljeni viđenim. Posebice opremljenošću i modernim uređajima. Ono što su prvo svi partneri naglasili da su oduševljeni koliko je suvremena ova oprema i koje mogućnosti vide za učenike i za svoje učenike, odnosno za umrežavanje sa drugim institucijama u Europi kroz koje bi nastojali potaknuti održivost samog centra nakon završetka provedbe. Pozitivne reakcije domaćine nisu iznenadile, pa su s ponosom pokazali kako funkcionira oprema, ali kako je uređen cjelokupni prostor centra. Dio naše opreme, znači dio nastave praktične koja se izvodi u ovom centru, koja je namijenjena učenicima prvenstveno, a i polaznicima iz obrazovanja odraslih i biti će otvorene radionice i sljedeći tjedan gdje ćemo moći pružiti priliku onima koji su zainteresirani da sudjeluju u edukaciji. Sve ovo zapravo u konačnici je napravljeno radi učenika i sama zapravo priča o regionalnim centrima kompetentnosti jeste zbog učenika sa ciljem modernizacije strukovnog obrazovanja i općenito dakle da strukovne škole konačno dobiju malo masovni priljev učenika iz regije i primjerice Vukovarsko-srijemskoj županiji, gdje inače već u zadnjih par godina je trend nažalost opadanja interesa u strukovnim zanimanjima. Podsjetimo, Regionalni centar kompetentnosti svečano je otvoren 6. prosinca, što je bila kruna iznimno zahtjevnog 4-godišnjeg projekta koji uskoro i službeno završava. Projekt s kojim je financiran sredstvima traje do 29. prosinca, znači tu smo blizu kraja. Što se više bliži kraj, mi smo opterećeniji, ali zadovoljniji. Ne mogu sakriti uopće zadovoljstvo i veselje što smo uopće uspjeli uz mukotrpan rad kroz ove 4 godine doći do ovakvog objekta i povući sredstva koja su 100% financirana iz europskih fondova. Uz uspostavu centra, modernizaciju obrazovne ponude, opremanje najsuvremenijom specijaliziranom opremom, jačanje kompetencija odgojno-obrazovnih zaposlenika kao i promociju strukovnog obrazovanja uloženo je gotovo 5 milijuna eura financiranih iz Europskog socijalnog fonda i može se reći kako je na razini Republike Hrvatske ovo najveće ulaganje u strukovno obrazovanje u posljednjih 30 godina. Provoditelji projekta zaključuju činjenica da su premašeni svi zadani pokazatelji, da je poticaj za daljnji razvoj centra kao prepoznatljivog mjesta izvrsnosti u području poljoprivrede. Podsjetimo, uz nositelja Poljoprivredno-šumarsku školu Vinkovci u ovaj vrijedan projekt kao partneri su uključeni i Srednja škola Ilok, Obrtničko-industrijska škola Županja, Vukovarsko-srijemska županija, Županijska razvojna agencija, Fakultet agrobiotehničkih znanosti u Osijeku te tvrtka Vinka Plus.